avantura počinje na 600 metara nadmorske visine u Innertkirchenu, selu s oko 1000 žitelja koje je udaljeno 2 sata vožnje od Ciriha. Zimi se do hotela može doći samo uz pomoć turističkog vodiča. S drugim gostima se najprije vozimo do Handeka. Od ovog mjesta je cesta blokirana, a zapravo su trenutne vremenske prilike sasvim dobre. U ovom trenutku to ne bi bio nikakav problem, ali često smo ovdje već imali velike lavine koje bi zatrpale cestu, snježni pokrivač i do 3 metra visine. Nakon 20 minuta vožnje autobusom, put kroz Alpe nastavljamo žičarom. I to sve do Gerstenega, nadaleko čuvenog raja za penjače po stijenama. Dalje idemo podzemnim putem, kroz okno, sve do hidroelektrane Grimsel. Da, dobro ste čuli, hidroelektrana. A sad sljedeća žičara. Vrijeme je danas fantastično, predivno je, no može li ova ruta biti i opasna, na primjer kada se vrijeme promijeni? No. Ne, ali kad vjetar malo jače zapuše ili kad je olujno nevrijeme, dogodi se da žičara ne može voziti. Postoji li onda neka alternativa? Da, ali to znači da se moramo spustiti u stari tunel, to je 260 stepenica. Znači, danas imamo sreće s vremenom. Konačno smo stigli. Hospicij Grimsel, koji se danas nalazi iznad jednog akumulacijskog jezera, još je od srednjeg vijeka važna postaja na putu onih ljudi koji pješice prelaze Alpe. 1929. ga se moralo maknuti zbog gradnje brane, no ponovno je izgrađen na litici iznad jezera. Markus Mayer ovdje radi kao domaćin od 2019. Kako ti je voditi hotel u ovakvoj zabiti? Upravljati hotelom na ovom mjestu je naravno vrlo uzbudljivo. Jako je lijepo, ali i zahtjevno. Naravno, imamo mogućnosti transporta, stiže svježa roba. A sada je vrijeme za opuštanje. Za večeru nam serviraju meni sa 6 sljedova. Ovdje je stvarno jako lijepo. Usred planina, mir, snijeg, sve je savršeno. Mogu samo preporučiti. Sigurno ćemo ovamo ponovo doći i tijekom ljeta. Moram priznati, kad se stigne ovamo, ovdje je stvarno predivno. Živjeli!